Lijepi pozdrav svima. Izuzetna mi je čast i zadovoljstvo da mogu održati ovu drugu prezentaciju u sklopu projekta Ne sjedi 5, projekta koji organizira i vodi Gimnastičko društvo Žito Osijek u suradnji sa partnerima Hrvatskim liječničkim zborom podružnicom Osijek i gradom Osijekom. Tema današnje prezentacije su psihološki aspekti pretilosti. Ja sam Oliver Pavlović, doktor medicine i predstavnik sam Hrvatskog liječničkog zbora podružnice Osijek. Cilj ove prezentacije je prikazati psihološke aspekte pretilosti na zdravlje te ukazati na važnost normalne tjelesne težine na mentalno zdravlje. Svi znamo šta je debljina i pretilost. U ovoj prezentaciji koristit ću nekad možda jedan pojam, nekad drugi pojam, nekad debljinu, nekad pretilost, ali treba naglasiti da se radi o sinonimima. Debljina označava povećanu količinu masnog tkiva odloženu u tijelu čovjeka. To je kronična bolest skromnog simptomatskog iskaza i velikog polimorbidnog potencijala koja se razvija među djelovanjem različitih etioloških čimbenika, nasljednih odrednica i različitih utjecaja okoline. Da bismo objektivno procijenili je li neko ima smanjenu tjelesnu težinu ili pretjeranu tjelesnu težinu, koristimo indeks tjelesne mase. Indeks tjelesne mase hrvatski, a engleski body mass index. To je jedan od objektivnih pokazatelja koji se jednostavno izračunava na način da se težina tijela koja je izražena u kilogramima podijeli sa visinom u metrima na kvadrat. I tako izračunavanjem dobijemo određene pojmove. Pa kažemo da je neko pothranjen, da ima normalnu tjelesnu masu, da ima povećanu tjelesnu masu ili da se radi o pretilosti prvog, drugog ili trećeg stupnja. Ukoliko je indeks tjelesne mase manji od 18,5, govorimo o pothranjenosti. Kada je indeks 18,5 do 25, kažemo da ima normalnu tjelesnu masu. Od 25 do 30 radi se o povećanoj tjelesnoj masi. Od 30 do 35 već govorimo o pretilosti i to pretilosti prvoga stupnja. Pretilost drugoga stupnja je kada je indeks tjelesne mase od 35 do 40, a onaj najteži stupanj, pretilost trećeg stupnja, kada je indeks tjelesne mase prelazi 40. Ono što je tema ovog današnjeg predavanja je pretilost. Samu pretilost dijelimo u 3 stupnja. Pretilost prvog stupnja, kada je indeks 30 do 35, pretilost drugog stupnja, kada je indeks 35 do 40, te pretilost trećeg stupnja, kada je indeks tjelesne mase preko 40. Dakle, što je veći indeks tjelesne mase, odnosno što je veći stupanj pretilosti, veći je broj anatomskih, metaboličkih, biokemijskih, hormonskih, fizioloških i svih drugih odstupanja koji utječu na ljudsko zdravlje. Na ovom slajdu možemo slikovito vidjeti zelena boja predstavlja normalnu tjelesnu težinu, dok nijanse crvene boje govore o stupnju prekomjerne tjelesne težine, odnosno pretilosti. Što je intenzitet crvene boje jači, to je stupanj teži. Ovdje bih htio naglasiti kako jednako tako kao što pretjerana tjelesna težina nije dobra niti pohranjenost. Ali tema ove prezentacije je pretilost, pa ćemo se uglavnom fokusirati na pretilost. Body mass index možemo i sami izračunati. Na internetu postoje javno dostupni kalkulatori gdje možemo upisati svoje podatke i sami izračunati o kojem indeksu tjelesne mase se radi, koji indeks tjelesne mase mi osobno imamo.
Sam indeks tjelesne mase nije savršen i on ima neka ograničenja. Na primjer, on nije prikladan kod nekih etničkih skupina. Primjerice, kod Kineza, Japanaca, Aboriđina. On je također neprikladan za trudnice i za djecu. S obzirom da on ima neka sve ograničenja, postoje i drugi načini izračunavanja indeksa preuhranjenosti, odnosno pretilosti. Pa tako postoji mjerenje opsega struka. Dakle, mjerenjem opsega struka mjerimo visceralnu mast, to jest onu mast koja je opasna za naše zdravlje. Na ovom schematskom prikazu lijevo, odnosno na sličici lijevo, možemo vidjeti kako pravilno izmjeriti opseg struka. Ukoliko ste ženska osoba, a indeks tjelesne mase je 80 i više, vi imate rizik za metaboličkim komplikacijama, odnosno da se razbolite, odnosno da ste bolesni od debljine i da imate neke posljedice. Ukoliko taj indeks prelazi 88, rizik od metaboličkih komplikacija je značajni. Ukoliko ste muškarac, a indeks tjelesne mase prelazi 94, u tom slučaju postoji rizik za metaboličke komplikacije, a ukoliko vam je opseg struka preko 102 i više, onda imate izrazito visok rizik za razvoj nekih metaboličkih komplikacija i bolesti. Sljedeće što bih rekao, odnosno prikazao indeks opsega struka i kukova, dakle to je treći način objektiviziranja jel se radi o pretilom čovjeku ili o čovjeku sa normalnom tjelesnom težinom. Dakle, mjeri se omjer opsega kukova, odnosno omjer opsega struka i omjer opsega kukova. Ovdje je jasno prikazano na koji način to treba raditi. Zdrav čovjek je onaj koji ima taj omjer manji od 9, to jest ukoliko se radi o muškarcu, a ukoliko se radi o ženama, taj indeks tjelesne mase, odnosno indeks opsega struke kukova treba biti ispod 85. Postoji nekoliko vrsta pretilosti, odnosno stvaranja depozita masnog tkiva u ljudskom tijelu. Kod nekih ljudi dolazi do odlaganja masnog tkiva u samom području trbuha. Tada govorimo o obliku jabuke, odnosno o androidnom tipu debljine. Ovaj tip debljine nosi veći rizik za razvoj šećerne bolesti tipa 2 i kardiovaskularnih bolesti. Drugi tip, ginoidni, odnosno oblik kruške, kod njega postoji depoziti masnog tkiva, uglavnom u bokovima. I ovaj tip je manje problematičan i manje nosi rizik od kardiovaskularnih bolesti i šećerne bolesti tipa 2. Također, na internetu postoje mnogi kalkulatori koji su javno dostupni. Na primjer, na stranici nutricionizam.com možete sami upisati određene podatke koji se traže, o kojem se spolu radi, koji je opseg struka, opseg bokova i samo jednim klikom možete saznati koji vam je indeks. Kao što vidimo na ovoj karti, u zapadnoj civilizaciji, u zapadnim zemljama Europe, u industrijskim razvijenim zemljama, pretilost je izrazito izražena. Pa možemo vidjeti da je otprilike oko 53%, čak možda i veći postotak da se radi, gdje su ljudi pretili, odnosno imaju prekomjernu tjelesnu težinu, to jest da se njihov indeks tjelesne mase da im iznosi 25 ili više. A kao što vidimo ove boje koje su, pa vidimo i našu zemlju Hrvatsku, možemo vidjeti da je u Hrvatskoj nešto stanje čak i gore. U Hrvatskoj je postotak prekomjerne tjelesne težine preko 60, odnosno 65%.
to jasno govori na ovom slajdu, da gotovo 2/3 odraslih osoba u Hrvatskoj imaju prekomjernu tjelesnu masu i debljinu. Iz ovih stupaca možemo vidjeti da se prekomjerna tjelesna težina povećava u određenim dobnim skupinama, pa tako u dobi od 50. pa do 70. godine vidimo da čak dolazi do neke brojke od 50% pretilih osoba te dobne skupine. Teško je reći koji su uzroci pretilosti. Debljina nastaje, to je varijabilna individualna integracija socijalnih, kulturnih, psiholoških, metaboličkih i genetičkih čimbenika. Dakle, vrlo je važan utjecaj kulture na prehrambene navike, isto tako i na tjelesnu aktivnost. Pojedini narodi imaju navike da jedu više kruh, da jedu više krumpir. Primjerice, u Hrvatskoj, ako pogledamo regije, poznato je da mi u Slavoniji konzumiramo hranu više koja je bazirana na mesnim proizvodima, odnosno na svinjetini, dok je u Dalmaciji totalno drugačija situacija, gdje je hrana bazirana na morskim plodovima, gdje je uglavnom zastupljena riba. Dakle, i kulturološki, etnički utjecaji su bitni i možemo reći da su to neki uzroci pretilosti. Isto tako, u različitim kulturama gledaju drugačije na tjelesnu aktivnost. Pa neki narodi su više tjelesni aktivni, više gledaju do svoga zdravlja i više su posvećeni sebi, dok s druge strane imamo nacije koje ne vode pretjerano računa o tjelesnoj aktivnosti. Kao uzrok pretilosti ovdje bih naglasio slatke napitke i voćne sokove. Pretjerana konzumacija slatkih napitaka i voćnih sokova dovodi do pretilosti. U narodu je poznato da je voće zdravo za zdravlje, ali i na neki način, ukoliko ne konzumiraju voće, to kompenziraju voćnim sokovima. Tu prave veliku grešku, s obzirom da se u voćnim sokovima ima veliki sadržaj, postotak i količina praktički šećera koje dovodi do pretilosti. Kao uzrok pretilosti ovdje sam naveo utjecaj medija, reklame. Često gledajući reklame za nezdravu prehranu, za voćne sokove i tako, i sami krenemo više konzumirati nego što bi to trebalo. Jedan od važnih uzroka pretilosti, a što je i tema ovoga samoga projekta Ne sjedi 5, je sjedilački način življenja. Znači, ukoliko se slabije krećemo, manje trošimo energiju i na taj način, a jedemo normalno, unosimo energiju u svoje tijelo, dolazi do depozita energije u obliku masti, u masnim stanicama. Sljedeći uzrok koji je dosta povezan sa ovim sjedilačkim načinom življenja je nevježbanje. Isto tako, u istu grupu bi mogli staviti i pretjerano korištenje ekrana. Prvenstveno mislim na pretjerano gledanje televizora, pretjerano korištenje mobitela, računala, ali to sve možemo recimo objediniti i da se to uklopi u sjedilački način življenja. Kada gledamo anatomski i fiziološki, postoje dijelovi mozga koji su odgovorni za glad, za sitost, a jednako tako i oni mogu biti odgovorni ukoliko postoji neki poremećaj u hipotalamusu ili hipofizi, s obzirom da su to centri za sitost i jedenje. Ukoliko postoji neki poremećaj, može uzrokovati nastajanje pretilosti. Nadalje, tu su i neke tvari, poput serotonina. Poznato je da je serotonin hormon sreće. Puno smo govorili u prethodnoj prezentaciji o serotoninu. Nadalje, glukoza. Glukoza je jako bitna jer glukoza je šećer koji nam je potreban za normalno življenje. Pretjeranim unošenjem šećera normalno dolazi do taloženja, znači u obliku energije u obliku masti u masnim stanicama.
vrlo važna molekula, odnosno hormon, koji isto može biti povezan sa normalnom težinom, odnosno i sa pretilošću, je inzulin. Inzulin je hormon, dakle, koji prenosi sam šećer u stanice. Ovdje ću samo isto kratko spomenuti jedan hormon koji se zove leptin. To je hormon masnih stanica. On je inače bitan je za sitost i jedenje. Inače, on se izlučuje u masnim stanicama. Poremećeno izlučivanje i pretjerano izlučivanje leptina može također dovoditi do pretilosti, odnosno pogodovati da pretilost ostaje trajna. Postoje određene bolesti koje povezujemo sa debljinom. Svakako tu su neki genetski faktori. Ukoliko u obitelji su većinom pretile osobe, nekako je logično da je veća šansa da i nasljednici budu pretili. Dakle, postoje neke bolesti štitnjače koje dovode do debljine. Ovdje sam naveo Cushingov sindrom, znači to je bolest kada u tijelu imamo pretjeranu količinu kortikosteroida, odnosno kortizola, koji se izlučuje u žlijezdama, našim tjelesnim žlijezdama. Ukoliko je njegova količina velika, dolazi do Cushingovog sindroma, gdje se osobe koje imaju taj sindrom jednostavno debljaju zbog visoke razine kortizola. Svakako, kod žena je važno spomenuti da su mogući uzrok nastanka debljine su policistični jajnice. Pa tako, kod osoba koje imaju problema sa tjelesnom težinom, odnosno imaju prekomjernu tjelesnu težinu, treba uzeti u obzir sve ove točke i isključiti postojanje i genetskih faktora, isključiti bolest štitnjače, isključiti Cushingov sindrom i kod žena policistične jajnike. To vaš liječnik dobro zna i ukoliko budete s njim razgovarali, siguran sam da će vas uputiti na dodatne preglede i pretrage kako bi se isključilo ili potvrdilo određeno stanje vezano sa debljinom. Zašto nastaje pretilost kod psihičkih bolesti? To je uvijek isto pitanje. Znači, poznato je da psihičke bolesti nekad nose sa sobom i debljinu, a to je zato što uzimanje hrane pojačava aktivnost sustava za nagradu u mozgu i rezultira opuštanjem dopamina. A pojačano jedenje, kao uzimanje psihoaktivnih tvari, to su ovi lijekovi koji koriste psihički bolesnici, u početku stimulira dopaminsku aktivnost, a kasnije smanjuje broj dopaminskih receptora. I usprkos visokim zalihama pohranjene energije, osobe nastavljaju uzimati povećane količine hrane zbog poremećene homeostaze sistema nagrade. Znači, praktički kao neka vrsta ovisnosti. Ovo smo već spomenuli, tako da možemo ići dalje. Postoje određene rizične skupine koje su sklonije da se debljaju, da imaju pretilost. Prije svega, tu treba spomenuti da su to pušači i osobito osobe koje su prestale pušiti. Znamo da bivši pušači, oni koji su prestali pušiti, na neki način pokušavaju kompenzirati cigaretu hranom i tako dolazi do njihovog debljanja. Sljedeća rizična skupina za debljinu, za pretilost su smjenski radnici. Smjenski radnici koji nemaju redovite obroke, koji su okrenuli dan za noć i slično. To svakako spadaju određena zanimanja. Sama pretilost predstavlja veliku problematiku. To je vodeći javnozdravstveni problem suvremenog društva, kao što smo već ranije i spomenuli. Pretilost je rizičan čimbenik za razvoj raznih oboljenja i za smrtnost. Preko 700 milijuna odraslih u svijetu je pretilo trenutno. U EU to je otprilike 53% ljudi koji imaju prekomjernu tjelesnu težinu. To smo vidjeli na onoj
mapi, a isto tako je problem u Hrvatskoj i Hrvatska je pri vrhu ljestvice sa 65% osoba koji imaju prekomjernu tjelesnu težinu. Kakve probleme nosi pretilost? Osim toga što je osoba ima višak kilograma, pretjerano se nakuplja se masnoća u masno tkivo, nosi određeni problem jer je teže ih hodati, kretati se, obavljati normalne dnevne aktivnosti. Osobe koje su pretile imaju probleme sa disanjem. Te osobe plitko dišu, pojačano se znoje. Imaju problema sa spavanjem, u smislu ukoliko spavaju, problem je hrkanje, a ukoliko ne spavaju, nesanica. Nadalje, brže se umaraju, što je sve logično jer treba nositi koji kilogram, a ne govorimo i više kilograma nego što nosi čovjek koji ima normalnu tjelesnu težinu. Nadalje su tu i bolovi u leđima, što isto nosi sa sobom težina, a posljedica je gravitacije. Normalno da je teže i hodati i raditi i baviti se bilo kakvom aktivnošću ukoliko imate višak kilograma. Od konkretnih stanja i bolesti koji su povezani sa pretilosti, tu bih spomenuo kroničnu opstruktivnu bolest pluća i astmu. Nadalje, tu su bolesti probavnog sustava, bolesti lokomotornog sustava, znači bolesti mišića, zglobova, kostiju, te bolesti ostalih organa i sustava. Rekao bih, nema ljudskog organskog sustava koji nije narušen uzrokovano debljinom. Na sam nastanak debljine često ulogu imaju kultura i obitelj. Spomenuli smo malo prije vezano za kulturu i za određene regije, ali trebalo bi reći da u nekim kulturama prekomjerna tjelesna težina smatra se znakom uspješnosti, znakom plodnosti, poželjnosti i seksualnosti. S druge strane, u drugim kulturama vitko žensko tijelo smatra se privlačnim. Znači, ovisi o tome je li to popularno, pod navodnicima reći, imati prekomjernu tjelesnu težinu ili nije. Zato govorimo da vrlo važnu ulogu ima kultura. Što se tiče obitelji, sve kreće iz obitelji, tako da je vrlo važno u obitelji jasno djeci dati do znanja da se moraju kvalitetno od početka hraniti, baviti se tjelesnom aktivnošću i misliti na svoje zdravlje. Problem pretilosti je, kao što smo rekli, u cijelom svijetu. Mi svi koristimo hranu jer nam je ona potrebna. Ali hranu trebamo koristiti onoliko koliko je potrebno da bismo normalno živjeli. Moramo biti oprezni da je ne unosimo u prekomjernim količinama, jer osobe sa prekomjernom tjelesnom težinom njima nedostaje tjelesni signal kad je osoba gladna, a kad je sita. Glad kao glad možemo smatrati kao nekom psihološkim problemom. Ne postoji samo glad za hranom, postoji glad za različitim podražajima. Glad za priznanjem, glad za pažnjom, glad za kontaktom, glad za seksom, glad za uzbudljivim događajima, novim doživljajima, glad za moći. Tako da se glad za hranom uklapa u taj neki psihološki profil ljudi, odnosno predstavlja određeni psihološki problem zbog kojeg neki ljudi uzimaju pretjeranu količinu hrane da bi bili zadovoljni. Kao što je rečeno, uzimanje hrane povećava se razina i dopamina i serotonina, onih tvari koje čovjeka čini sretnim. Ali u jednom trenutku dolazi do
toga da se stvar otrgne kontroli i onda nema više povratka. Nije da nema povratka, uvijek ima nade, zato su ova predavanja, naša nastojanja liječnika, zdravstvenih djelatnika da osvijestimo ljude da se uvijek može okrenuti prema zdravlju, okrenuti prema zdravim navikama i da se može početi krenuti. Ima niz primjera gdje su ljudi godinama imali prekomjernu tjelesnu težinu, uvijek su ih svi znali kao takve. Kada su napravili određeni klik u glavi i odlučili prestati biti to što jesu, kada su poželjeli voditi normalni zdravi život, jednostavno su to odlučili i krenuli su to raditi, odnosno pravilno se hraniti, pravilno se kretati, vježbati i imaju izuzetno dobre rezultate. Debljina sa sobom nosi različite probleme. Kao što smo već spomenuli, tu su psihološki aspekti pretilosti, psihološki problemi. Pretile osobe pate više od psihopatoloških poremećaja. A to su depresivni sindrom, nisko samopoštovanje, nezadovoljstvo svojim tijelom i kompulzivno prejedanje. Od 20 do 60% slučajeva pretilosti povezano je sa psihičkim stanjima. 5 puta češće su epizodi depresije kod osoba sa ekstremnom debljinom. Zanimljivo da je to izraženije kod žena. Mnogi uzimaju hranu iz emocionalnih razloga. Obroci su preobilni i prečesti, ljudi se prejedaju. Ono što je također problem i uzrokuje pretilost, to su noćni obroci. Pretilost nosi sa sobom i anksioznost, odnosno nelagodu, zabrinutost i iracionalni strah. On je poveznica sa behavioralnim anksioznim stanjima. Što se tiče psiholoških aspekta, postoji društvena percepcija pretilosti. Pretile osobe nekada nisu prihvaćene u društvu. Postoji diskriminacija, stigmatizacija pretilih osoba. I to naravno da utječe na njihovo mentalno zdravlje i na njihov socijalni život. Sama stigmatizacija, osim što je prisutna kod pretilosti, ona je prisutna i u drugim segmentima života. To je proces negativnog obilježavanja osobe ili skupine na temelju jedne karakteristike. U ovom slučaju zbog prekomjerne tjelesne težine. Ona otvara vrata diskriminaciji. Ljudi nejednako postupaju prema društvenim skupinama ili pojedincima u nekom društvu. Samovoljno i nepravedno dijeljenje stanovništva na one koji imaju i na one koji nemaju pravo na isti društveni postupak. Tako da se mi na neki način, savjetujući vama da zdravo živite, da se pokrenete, da imate normalnu tjelesnu težinu, borimo i protiv stigmatizacije u društvu. Sama stigmatizacija, ona pogađa sva područja funkcioniranja. Na poslu, u društvu, zdravstvene pogodnosti su uskraćene pojedinim osobama koje imaju pretjeranu tjelesnu težinu, nekada to iz objektivnih razloga, jer ponekad nemamo instrumente koji su potrebni da bi odradili određene operacije za bolesnike koji su pretili. Nadalje, osobe koje su pretile, obilježene su jer imaju loš izbor odjeće. Ne mogu si priuštiti obući ono što žele, ono što im se sviđa. Čak nekad je prisutno podcjenjivanje i od strane nas liječnika, protiv čega se mi otvoreno borimo i postoji često i javno ismijavanje. Sama stigmatizacija može dovesti
do depresije, a isto tako i depresija može dovesti i do stigmatizacije. Utvrđen povod dugoročne, gotovo cijeloživotne depresije je vršnjačko nasilje, pa tako imamo i ranjive skupine u ovom slučaju, u slučaju debljine, gdje su djevojčice ranjivija skupina po istraživanja Goldfielda i suradnika. Borimo se i protiv predrasuda, jer kroz povijest su veličina i oblik tijela često bili u središtu društvenog prihvaćanja, odnosno neprihvaćanja pojedinca. Kombinacija debelog tijela i pameti smatrala se rijetkom. Za osobe s prekomjernom tjelesnom težinom smatra se da su neinteligentni, nemarni, lijeni, da imaju manjak samokontrole, da su više odsutni s posla, te da su sklone posao obavljati s manje entuzijazma i odgovornosti, što naravno nije istina. Postoje brojne druge predrasude. Sama pretilost utječe na kvalitetu života i funkcioniranje u različitim područjima čovjekovog djelovanja. Nedostatak socijalnih kompetencija u odnosu na zdravu djecu i predrasuda od ranog djetinjstva. U dobi od 3 do 5 godina pretile djece imaju manje prijatelja, manje su sposobni, roditelji ih manje vole, po istraživanju Pula i suradnika 2001. godine. A po procjeni vršnjaka najmanje im se sviđaju od sve druge djece. Psihosocijalne posljedice su sljedeće. Manji je razvoj socijalnih kompetencija, sniženo je samopoštovanje odnosno na vršnjake, postoji krivnja i sram zbog debljine, stvara se loša slika o sebi, oni ne vole sebe niti svoje tijelo. Govorimo o djeci koji imaju problema sa pretilošću, temeljeno na ovim radovima koje sam naveo prethodno. Osjećaju se odgovorno za svoje stanje i izbjegavaju događanja i socijalne kontakte. I tako razmatrajući ove psihološke aspekte, većina znanstvenika se u principu slaže da su psihološke smetnje i poremećaji vjerojatnije posljedica nego uzrok pretilosti. Kod pretilih postoji veći postotak depresivnih stanja, veći postotak anksioznosti i stresa, više poteškoća u tjelesnom zdravlju, više poteškoća u socijalnom funkcioniranju. Pa bih i naveo još jedan rad gdje veliki broj ispitanika radije bi izabralo, radi se dakle o pacijentima koji su u programu mršavljenja, koji su smršavili. Veliki broj ispitanika radije bi izabralo zdravu razinu uhranjenosti i fizičko oštećenje, primjerice gluhoću, slabovidnost, disleksiju ili dijabetes, nego ponovnu pretilost. Pretilost percipiraju kao ozbiljni hendikep. Kao što sam i rekao, ne treba se prepustiti, treba se trgnuti, treba se pokrenuti, treba misliti na svoje zdravlje. Jer postoje načini liječenja. A liječenje debljine se može učinkovito, uspješno provoditi na način da se sa stručnjacima, psiholozima, liječnicima vrši promjena stila i načina življenja. Postoji kognitivno-behavioralno liječenje sa psiholozima, psihijatrima. Postoje lijekovi koji pomažu da osoba može smršati i održavati normalnu tjelesnu težinu, a isto tako postoji i operativno liječenje debljine. U zaključku bih rekao da uzroci debljine leže u okolinu, u stilu života, ovise o kulturnim utjecajima, ekonomskim utjecajima, društvenim mrežama, u prehrani, jer visoko prerađena hrana koja je raširena diljem svijeta pridonosi brzom rastu i učestalosti debljine. Uzroci leže i u biologiji. Ljudsko tijelo ima ugrađene mehanizme za zaštitu od gladi. Zbog toga može biti teško kontinuirano gubiti tjelesnu masu. Uzroci mogu biti u genetici,
Naši geni odgovorni su za između 40% i 70% vjerojatnosti za razvoj debljine. I razni životni događaji, tipa prenatalno razdoblje, rana odrasla dob, trudnoća, bolesti, ali i lijekovi mogu utjecati na porast tjelesne mase. Psihološki čimbenici u više od 60% osoba koji žive s debljinom imaju depresivne smetnje, imaju nisko samopouzdanje i samopoštovanje, što povisuje rizik za razvoj debljine. A sam globalni stres također korelira sa debljinom. Spavanje ima utjecaj. Nedostatak sna remeti hormone koji mogu imati utjecaj na tjelesnu masu, baš kao i visoka razina stresa. Pristup zdravstvenoj skrbi može imati utjecaj. Bez pristupa educiranim stručnjacima iz sustava zdravstvene skrbi, većina ljudi koji pati od debljine neće ostvariti i dugoročno zadržati ciljanu zdravu tjelesnu masu. Također stigma. Diskriminacija i stigma na osnovu tjelesne mase mogu imati značajne posljedice na osobe sa debljinom. I zato bih svima savjetovao, ukoliko mislite da imate prekomjernu tjelesnu težinu ili ukoliko to objektivno dokažete onim testovima koje sam naveo, nemojte se ustručavati, tražiti pomoć stručnjaka. I na kraju, ukoliko se budete htjeli podsjetiti nekih stvari iz ove prezentacije, to isto možete vidjeti u videu. Hvala vam lijepa na pozornosti.